je super sad, puno mi je draže nego prije. Recimo prije sam gledao ono što ljudi govore, kakve su kritike, sad me iskreno apsolutno nije briga, baš super osjećaj. Možda neka promjena u zvuku ili još uvijek neka elektronika? Pa elektroniku smo sveli na minimum. Nije išla je nova promjena u zvuku, imamo prvi put gitaru u povijesti. 10 godina prva gitara je došla prije par mjeseci. Malo smo izgubili vjeru u izdavači, tako da nemamo izdavača uopće. Izdali su nas izdavači. Zapravo snimimo stvar i onda je stavimo na internet, na YouTube s nekakvim spotom i to je to. I želimo svakoj pjesmi dati nekakav isti tretman, znači napraviti spot i da bude svoj nekakav mali single koji će se zavrtiti, jer to nekako se najviše isplati za nama u ovoj formaciji kako radi. Mi više nismo studenti, dok smo bili studenti u istom gradu, bilo je užasno jednostavno, tek sad vidimo koliko je to zapravo bilo jednostavno u Zagrebu tada raditi nove pjesme i probe, ali mi sad svi putujemo, svi radimo, svi smo profesionalci u svom poslu, zato smo i ostavili band kao ekstremni hobi, nikakve ambicije osim uživanja i putovanja nam više ne postoje. Ne namjeravamo raditi nekakvu turneju klasičnu u smislu sad ćemo odraditi ljetnu turneju, već samo onako malo ali slatko.